Projekt radnog naziva Aktivna participacija za uključenje Roma i Romkinja Care International implementira u suradnji sa romskim udruženjima iz Tuzle i Bijeljine te općinskim vlastima. Travnik je jedna od prvih općina u kojoj je potpisan memorandum o suradnju u sklopu ovog pilot projekta, kojemu je za početak cilj izrada lokalnog akcionog plana za poboljšanje života romske populacije. Što se tiče lokalnog akcionog plana, možda je to jedna i od najvažnijih aktivnosti, jer rješavanje problema stanovništva uvijek nekako na lokalnom nivou postoji najbolje i poznavanje situacije, a iz toga znači proizilaze i najbolja rješenja. Zaista je to još jedna od potvrda kako općina Travnik na ovom procesu već dugogodišnje radi i mi imamo veoma dobre pokazatelje u učešću općine u zbrinjavanju, u omogućavanju života jednakih mogućnosti ove populacije. Načelnik općine Travnik nada se kako će u narednom periodu imati konkretne rezultate lokalnog akcionog plana. Zahvaljujući administraciji općine Travnik koja je izdejstvovala da uđemo u ovaj proces, nadam se da ćemo u narednom periodu vrlo skoro za koju godinu imati i konkretne rezultate izrade ovog lokalnog akcionog plana. U Bosni i Hercegovini već postoji državni nacionalni plan, no predsjednica Udruženja žena Romkinja Bolja budućnost iz Tuzle, Indira Bajrović, pozdravlja ideju o spuštanju nacionalnih planova na lokalni nivo. Mislim da spuštanjem na lokalni nivo ovim akcionim planova romska populacija će sigurno imati više koristi i naravno uz saradnju sa predstavnicima opština i drugih aktera koji treba da učestvuju u izradi ovog akcionog plana, gdje će se donijeti konkretne mjere i postaviti konkretni ciljevi. Također još samo da kažem da će kroz ovaj projekat da biti data mogućnost dodjeli 8 malih grantova i naravno da će prioritet imati općine koje su potpisale ovaj memorandum. Pored općine Travnik, pomenuti memorandum već je potpisan s općinom Donji Vakuf. Uskoro će biti potpisani s općinama Prnjavor i Bijeljina, a iz organizacije Care International nadaju se kako će uskoro biti prilike i za realizaciju projekta i u drugim BH općinama.